Halo? Halo, je li to Tomislav? Da, ja sam. Jeste stvarno ti? Nikolina? Nikolina Lesar? Da, ja sam. A jesi to stvarno ti Tomislav? Tomislav Vrlin. I eto, tako se sad idemo opet naći s njom. Baš me zanima da se promijenila. Niste se vidjeli već koliko? 3-4 godine. Proste, jeste možda vidjeli jednu crnu kosu djevojku koja traži Tomislava? O, recite Tomislavu puno hvala. Jel ostaje možda kakvu poruku za mene? Proste, ovo je cvijeće za Nikolinu. Znam, ja sam Nikolina. No, reku, kada će već jednom navratiti ovdje? Zašto si uzem mobitel od Tomislava Vrlina? Ja sam Tomislav Vrlin. Ne mogu vjerovat, ti se zoveš i prezivaš kao moja bivša. I ti se zoveš i prezivaš kao moj bivši? Ovo je nevjerojatno. Ne mogu vjerovati. Čisto iz natječaja, kako je bio tvoj Tomislav Vrlin? Zaboravio bi moj rođendan. Češljao se ključem. Znao bi zaboravio zakopčiti šlici. I koristio kad najbizarnije dezodoranse. Znači, sramota za nas, Tomislave Vrline. A kakva je bila tvoja Nikolina Lesar? Što je najromantičnije što je napravila za tebe?